Akcija udruge roditelja Naša djeca 2014 iz Mostara pod nazivom Lakše torbe za našu djecu, tijekom koje će se vagati torbe učenika osnovnih škola iz Mostara. Akcija se održava u dvorištu osnovne škole Petra Bakule u Mostaru, a pokrenuta je kako bi se ukazalo na problem preteških školskih torbi koje su djeca u osnovnim školama prisiljene nositi. Istovremeno želimo ukazati na razlog tomu, a to je nepostojanje zakona o udžbenicima u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Iako je vlada Hercegovačko-neretvanske županije s kraja prošle godine donijela odluku kojom je naložila resorno ministarstvo da izradi nacrt zakona o udžbenicima, do danas taj nacrt nije ugledao svjetlo dana. Netom prije početka spomenute akcije stigao je i dopis iz Zavoda za javno zdravstvo u kojem se skreće pozornost na ovaj veliki problem. Problemi uglavnom lokomotorni sistem, zatim poremećajima u kičmenom stupu dolazi do poremećaja cirkulacije, smanjene koncentracije djece, trnjenje ruku, vrtoglavica i tako. Inače, europski standardi nalažu kako školske torbe ne bi smjele prelaziti 10% tjelesne težine djeteta. A zakon o udžbenicima bi trebao regulirati kako težinu svakog pojedinačnog udžbenika, tako i dodatka svakom udžbeniku. Nedostatak zakona o obrazovanju ima više negativnih posljedica. To je uvođenje korupcije na najniži nivo u školske klupe. Imamo nekvalitetno obrazovanje. Trenutno uživamo na razvalinama predratnog obrazovnog sustava. Najveći odnos težine djeteta naspram školske torbe zabilježen je u dječaka koji pohađa 6. razred osnovne škole. Težak je 38 kg, nosi torbu od 7,3 kg.